Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u Mrežu danas. Ja sam Ivana Živković, a u večerašnjoj emisiji pogledajte. Grad Zagreb na mala vrata gura spalionicu otpada u Resniku. Hoće li se unatoč kritikama takva ideja i ostvariti? Budnicom, zadarskim ulicama i trodnevnim programom bit će obilježena 24. obljetnica vojno-redarstvene operacije Maslenica. Nakon višegodišnje stanke, Hajduk obnavlja Bilu noć u Splitu i to s humanitarnim predznakom. Izgradnja spalionice u Resniku ponovno je aktualizirana i to prijedlogom izmjena i dopuna prostornog plana grada Zagreba, o kojem je javna rasprava tek završena. Novim prostornim planom Bandić naime želi osigurati put za moguću izgradnju spalionice, koju se žestoko protivi ne samo Udruga za zaštitu okoliša Resnik, već i koalicijski partner u Skupštini HDZ. Prijedlog izmjena i dopuna prostornog plana grada Zagreba, o kojem je javna rasprava tek završila, predviđa izgradnju spalionice u Resniku. I to na temelju plana za gospodarenje otpadom koji je prestao vrijediti 2015. godine. Zagrebački gradonačelnik konstantno se opravdava da čeka da se donese onaj na državnoj razini kako bi i on mogao donijeti novi. Sad kad je plan koji se u velikoj mjeri bazira na cirkularnoj ekonomiji i odvojenom prikupljanju otpada donesen, Bandić u prostorni plan gura stari koji predviđa izgradnju spalionice. Istim planom se u navedenu svrhu i planira i komunalna infrastruktura, znači vrelovod, za buduće piše točno za izgradnju termičke obrade otpada, što vam zapravo znači spaljivanje svih vrsta otpada. Mijenjaju se u tu navedenu svrhu granice vodozaštitnih područja, mijenja se granica građevinskog područja, pa treba li više išta tome dodati. I dok iz udruge upozoravaju da na ovaj način Bandić gura spalionicu na mala vrata, HNS-ova kandidatkinja za zagrebačku gradonačelnicu, koja pak promovira ideju izgradnje energane na prostoru toplane u istočnom dijelu grada, smatra da se grad ipak još nije odlučio što želi. Kad pažljivo čitate odredbe, kaže da ona ipak nije do kraja utvrđena, nego još se treba razmotriti, još se treba sagledavati. Oko izgradnje spalionice u Resniku oglasio se priopćenjem i HDZ-ov predsjednik gradske skupštine, bez čije će podrške izmjene i dopune prostornog plana Bandiću teško proći. Gradnja spalionice na Resniku, kako je predviđeno u prostornom planu grada Zagreba, realno je problem, a ne rješenje. Ovu temu zagrebački gradonačelnik nije htio komentirati. Jasno je samo jedno, Bandić izmjenama i dopunama prostornog plana osigurava put za izgradnju spalionice u Resniku, no konačno rješenje još uvijek ostavlja otvorenim. Budnicom koja se pjevala 93. u petak 20. siječnja započinje obilježavanje 24. obljetnice vojno-redarstvene operacije Maslenica. Istog dana, sada već tradicionalno, Donatovim gradom proći će mimohod postrojbi sudionika operacije s ratnim zastavama. Središnji događaj pak predviđen je u nedjelju na starom Masleničkom mostu kod spomen obilježja križa za sve poginule hrvatske branitelje u vojno-redarstvenoj operaciji Maslenica 93. I ove godine bogatim programom obilježit će se obljetnica vojno-redarstvene operacije Maslenica 93. Službeni program krenut će u petak 20. siječnja i to budnicom Zadarskim ulicama. Prvi dan je 20. siječnja u petak, kada je onaj dio programa koji se događa u samom gradu Zadru, znači budnice, polaganje vijenaca na gradskom groblju i 3. bojna 4. gardijske brigade i morski sokolovi, a taj dan je ujedno i ovaj za mene i za mnoge najljepši događaj, mimohod postrojbi sa svojim zastavama. Subota je pak predviđena za brojne sportske aktivnosti kao i za memorijalni maraton pod nazivom Da se ne zaboravi, Maslenica Posedarje Novi grad. Za nedjelju 22. siječnja predviđena je manifestacija Koracima nade u istinu, gdje će predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata propješačiti dionicu Zeleni hrast, Kašić, Palju, Pridraga. U nedjelju je onaj dio koji se odnose na polaganje vijenaca i događanja na terenu, to je na kod križa u Kašiću gdje su bila stradanja i na Zelenom hrastu kao i misa u Velebitu.
Operacija Maslenica planirana je izvedena u razdoblju od 6. do 27. siječnja 1993. godine, dok su borbe na terenu počele 22. siječnja 1993. u 6 sati. Tijekom akcije hrvatski vojnici i policajci oslobodili su Zadarsko zaleđe, Masleničko Ždrilo i zrakoplovnu luku Zemunik, a naknadno je oslobođena i brana Peruća. U današnjoj rubrici ususret lokalnim izborima koji će biti održani u svibnju 2017. godine donosimo vam analizu najvećeg grada Zagrebačke županije Velike Gorice kojom upravlja Dražen Barišić. Grad Velika Gorica svojom površinom zauzima 566 četvornih kilometara. Prema zadnjem popisu ima 63.517 stanovnika, od čega je 2013. godine bilo upisano 54.291 birač. Godišnji proračun grada Velike Gorice, kojeg vodi HDZ-ov Dražen Barišić, za 2017. iznosi više od 357 milijuna kuna. Administrativna i politička uloga Velike Gorice u 20. stoljeću često se mijenjala. Bila je dio šire zajednice Zagrebačke županije, zajednice općina Zagreb, a bila je i dio samog grada Zagreba. Od 1995. godine, kada je Velika Gorica dobila status grada, vlast je tradicionalno u rukama Hrvatske demokratske zajednice. HDZ je upravljao Velikom Goricom sve do lokalnih izbora održanih 2005. godine, kada na vlast dolazi SDP. Zbog trgovanja vijećničkim mandatima došlo je do krize vlasti, te su 2006. godine održani izvanredni lokalni izbori, na kojima je SDP-ov Tonino Picula ponovno izabran za gradonačelnika. Na sljedećim izborima za članove predstavničkih tijela jedinica lokalne samouprave, borba za gradonačelničku fotelju vodila se između SDP-a i HDZ-a, a vlast se ponovno vratila u ruke Hrvatske demokratske zajednice. Za naklonost birača, vječni politički rivali HDZ i SDP borili su se i 2013. godine, no rezultat izbora nije bio neizvjestan kao proteklih godina. Prvi krug. Dražen Barišić, 51,69%. Vesna Fabijančić-Križanić, 31,08%. Željko Stepanić, 4,12%. Ksenija Car-Šembera, 3,78%. Uvjerljivom pobjedom u prvom krugu HDZ-ov Dražen Barišić osvojio je drugi mandat na čelu Velike Gorice, grada koji se može pohvaliti najmanjom stopom nezaposlenosti u Hrvatskoj. Tribina na temu palijativne skrbi u Splitu okupila je sve relevantne čimbenike zadužene za organizaciju funkcioniranja te grane medicine u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Godinama je skrb o terminalno oboljelima bila prepuštena obitelji, a ova tribina trebala bi biti ishodišna točka promjene na tom polju, gdje Dalmacija zaostaje za Europom, ali i za ostatkom Hrvatske. U dvorani nadbiskupijskog sjemeništa gotovo trosatna tribina u organizaciji Splitsko-dalmatinske županije i Županijskog povjerenstva Hrvatske liječničke komore tematizirala je skrb za one kojima medicina više ne može pomoći. Vrlo aktualna tema koja mori sve nas, pogotovo sve nas koji radimo dakle u zdravstvenom sustavu, naše korisnike, pacijente, jer svi smo svjesni da smo svi mi potencijalno jednog dana mogući korisnici upravo takve vrste skrbi. Cilj tribine, naglasio je Dolić, jest pokretanje palijative u Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Da na jednom mjestu okupimo sve relevantne čimbenike koji su bili zaduženi za provedbu takve vrste skrbi. Profesor dr. Đorđević izlagao je na temu palijativna medicina civilizacijski iskorak, te naglasio kako i sami liječnici izbjegavaju bavljenje poljem palijativne medicine. Zašto? Zato što i mi imamo strah kako se suočiti sa smrću. Htjeli mi to priznati ili ne. Ravnatelj KBC-a Split poručio je kako zakon KBC-u brani kvalitetno bavljenje palijativom. Zakonski okvir nam priječi da za sada, jel tako kako ja znam, formiramo palijativne krevete. Potvrđuje to činjenicu kako je palijativna skrb još uvijek u povojima u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Evo, mi to želimo znači promijeniti. Zato smo čvrsti u odluci da napokon ne ostane na pokušaju, već da nešto napravimo konkretno. Na tribini je iznesen i podatak da je Splitski medicinski fakultet uveo izborni predmet palijativna skrb, ali niti jedan student se nije prijavio za pohađanje tog predmeta. To govori u prilog činjenici da su i liječnici samo ljudi, koji se, kao i mi ostali, što rijeđe žele susretati sa smrću.
Nakon dva desetljeća, Dom zdravlja u Glini bogatiji je za novu opremu koja će tamošnjim stanovnicima osigurati kvalitetniju zdravstvenu zaštitu. Riječ je o biokemijskom i hematološkom analizatoru ukupne vrijednosti oko 270 tisuća kuna koju je u rad pustio župan Sisačko-moslavačke županije Ivo Žinić. Zahvaljujući sredstvima Sisačko-moslavačke županije i grada Gline, za laboratoriju u ispostavi Doma zdravlja u Glini, koji je inače izvan standarda zdravstvene zaštite i financira se iz sredstava koja nisu ugovorena s Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje, nabavljena su dva vrijedna uređaja. Dva analizatora za analizu hematoloških pretraga i biokemijski analizator. Analizator je evo tu iza naših leđa koji već zuji i radi. Vrijednost svega toga je cirka 270 tisuća kuna. Nabavom novih uređaja oko 15 tisuća stanovnika imat će puno bolju i kvalitetniju zdravstvenu zaštitu. Dosadašnja oprema bila je stara više od 20 godina i često se kvarila. U danu vam zna biti tu i do 100 pacijenata i to baš sad u ovim vrijeme gripe zna biti jako puno djece, gdje stvarno doktorica je jako zainteresirana da ti nalazni budu što prije. Nama u županiji je cilj da svaki stanovnik naše županije ima jednaku mogućnost za svu zdravstvenu zaštitu. Od one primarne i bolničke i sve ostale. A ovdje, kroz analize koje će se sada moći obavljati sa novim modernim uređajima, omogućit ćemo da svi stanovnici naših gradova, ovdje Gline, Gvozda i Topuskog, mogu ovdje obaviti te analize, a da ne moraju odlaziti u Sisak ili u neke druge udaljena mjesta. Nabava dva vrijedna uređaja za Glinski dom zdravlja početak je nabave sličnih uređaja i za ostale domove zdravlja u županiji. Jer županija će i dalje ulagati u povišeni zdravstveni standard, za što je samo u protekloj godini izdvojeno 700 tisuća kuna. Kako bi im zahvalili na suradnji koja se ogleda u organizaciji niza manifestacija i brojnih zajedničkih projekata, čelnici grada Solina upriličili su tradicionalni novogodišnji prijam za župnike solinskih župa. Bila je to prilika za isticanje i budućih izazova. Prijem za župnike solinskih župa u gradskoj upravi tradicija je koja se njeguje godinama, a plodi uvažavanja i tjesne suradnje lokalne sa vjerskom zajednicom. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević solinskim se svećenicima zahvalio na odličnoj suradnji, a otvorene su brojne teme koje dodatno ističu važnost kontinuirane suradnje grada i solinskih župnika. Mnogo je toga što se nadovezuje u radu župa i u radu grada, poglavito u suradnji vezano za socijalnu problematiku. Sve više naših sugrađana, nažalost, koji dolaze u župe, koji dolaze u grad, zato je ta koordinacija potrebna i dalje. Grad Solin u proračun za 2017. godinu isto tako ima stavku kao i proteklih godina, a tiče se ulaganja u vjerske objekte. Isto tako stavili smo jednu novu stavku, a to je izradnja projektne dokumentacije na Novom Solinskom groblju vezano za kapelicu, ispraćajnu dvoranu i za mrtvačnicu. Sve veći broj ljudi kuca na vrata župa u potrazi za novčanom pomoći, no sve je više i onih koji to grubo iskorištavaju, pa se zna dogoditi da pomoć često ne ide najpotrebitijima, već najupornijima. Jedan problem je veliki, što je to jako velika župa, jako puno je ljudi i to se ne da baš lako kontrolirati, znate. I mislim da je jedan silni problem u tome što se oni pravi siromasi teško javljaju. Dobra je vijest da crkvena statistika još uvijek bilježi daleko veći broj krštene djece, njih 256, negoli crkveno sprovođenih župljana u protekloj godini njih 127. Dekana veseli i što se nazire kraj radovima na Solinskoj bazilici. Ova godina je uistinu udarna, trebalo bi biti gotovo se nekako do kraja godine, a onda sređivanje samih papira. Ovaj tradicionalni prijem uvijek je prilika za razmjenu iskustava i vrijednih informacija. Na kraju druženja svećenicima su uručeni prigodni pokloni uz obećanje za nastavak tijesne suradnje i u budućnosti. Nakon višegodišnje stanke 11. veljače Hajduk će u Splitu ponovno upriličiti svoju Bilu noć. Ovaj poznati hajdučki spektakl ima i humanitarni karakter, a sva prikupljena sredstva bit će donirana odjelu neurokirurgije Kliničkog bolničkog centra Split.
Hajduk nakon niza godina obnavlja svoju Bilu noć u Splitu, jedinu takvu koja je u organizaciji Hajduka. Cilj je vratiti Bilu noć kući, a ovogodišnja će se održati 11. veljače i to sa humanitarnim predznakom. Sav prihod donirat će se odjelu neurokirurgije Splitske bolnice koji je stradao u požaru. I ovdje su s nama predstojnik odjela neurokirurgije Split koji su nažalost 2015. doživjeli jednu kalvariju, tragediju i to je ono što je nas pobudilo da idemo u smjeru humanitarnog djelovanja i da pokušamo u stvari povezati jedan kulturni karakter sa našim izvođačima, jedan kulturni karakter povezujući Hajduk i grad. Kada je vodstvo Hajduka posjetilo odjel neurokirurgije, nije bilo dvojbe o uključenju u humanitarnu akciju. 4 stupa prihoda KBC-u će biti, znači prvi stup prihoda su ulaznice, drugi stup prihoda će biti znači donacija memorabilija kluba, sa aukcijom, organizirat će se lutrija, radimo na tome da cjelokupan asortiman pića koji će biti u ponudi bude doniran. Velika hvala svima koji su uključeni u ovaj projekt i njega vidimo kao krunu te naše humanitarne akcije gdje će prikupljena sredstva u konačnici biti namijenjena za kupnju bolesničkih kreveta za odjel neurokirurgije, za kupnju stereotaksijskog operacijskog uređaja za biopsiju moždanih tumora i za kupnju monitora za praćenje vitalnih funkcija pacijenata u intenzivnoj jedinici. Sve redom je to ključna vitalna oprema bez koje se moderno liječenje ne može ni zamisliti. Bila noć će pomoći, a potom opet postati tradicionalna, poručuju organizatori u zahvalu svim izvođačima i drugim sudionicima koji su se uključili bez novčane naknade u ovu humanitarnu Hajdukovu priču. Pozitivac dana je Mate Rimac, osnivač poznate tvrtke automobila iz Svete Nedelje. Rimac je naime ušao u ovogodišnju listu inovativnih i uspješnih mladih poduzetnika iz Europe i to u prestižnom poslovnom časopisu Forbes. Na Forbesovoj listi 30 mlađih od 30 u kategoriji industrija smjestio se Mate Rimac, opisan kao mladić koji je pokrenuo biznis u svojoj garaži i primio već niz nagrada za tehnologiju koju primjenjuju u proizvodnji električnih automobila. Negativka dana je Sanja Zember, ravnateljica Opće bolnice Varaždin. Naime, upravno vijeće zatražilo je od spomenute očitovanje u roku od 8 dana o propustima u poslovanju, što je samo korak prema njenom razrješenju. Spočitava joj se sistematizacija radnih mjesta, nedonošenje statuta i plana rada bolnice, ignoriranje upravnog vijeća te dvije pomoćnice za pravna i financijska pitanja, koja po zakonu ne bi trebala imati. Cijeli slučaj izazvao je i politička prepucavanja županijskog HDZ-a i HNS-ova župana Predraga Štromara. Gledali ste Mrežu danas. Pratite nas na našem Facebook profilu i web stranicama Mreže TV. Ostanite s nama, slijedi vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri. Sutra će na kopnu biti pretežno oblačno, s povremenim snijegom u gorju, te mjestimice na istoku zemlje. Na sjevernom Jadranu bit će oblačno uz snijeg, koji će biti obilniji u gorskim predjelima. U Dalmaciji će biti umjereno do pretežno oblačno, uz povremenu kišu na samom jugu. Vjetar će na kopnu biti umjeren do jak sjeveroistočnjak. Na Jadranu će puhati jaka na udare olujna i orkanska bura. Najniža jutarnja temperatura na kopnu bit će između -7 i -2 stupnjeva Celzijevih, dok će se dnevna kretati od -6 do -1 stupanj Celzijevih. Na sjevernom i srednjem Jadranu u prvom dijelu dana temperatura će biti od -7 do 0 stupnjeva Celzijevih, a tijekom dana temperatura će se kretati između -5 i 3 stupnja Celzijevih. Jutarnje temperature u Dalmaciji kretat će se od -1 do 5 stupnjeva Celzijevih, a dnevne između 2 i 8 stupnjeva Celzijevih.